I evo nas u još jednom dnevnom pregledu kriptoversa. Cijena Bitcoina, ali i većine kriptovaluta tijekom vikenda snažno se oporavila od prošlotjednog pada, pri čemu je BTC danas rano ujutro skočio i preko $114.500 tisuća. Da podsjetim, prije samo nekoliko dana bio je pao ispod 109K. Raspoloženje na tržištu očito se mijenja ususret povijesno dobrom 10. mjesecu i još boljem 4. kvartalu godine. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Bitcoin ulazi u 4. tromjesečje iznad $113.000 tisuća. Povijesno najjače razdoblje tek počinje. Vanguard popušta. Investicijski div s $10 bilijuna imovine pod upravljanjem razmatra kripto ETF-ove. U 10. mjesecu očekuje se poplava alt ETF-ova. Rok za odobrenje prvog, onog Litecoina, već u četvrtak. Američka vlada pred shutdownom. Što to znači za kripto? Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. Dakle, sentiment se diže uoči početka 4. kvartala, 9. je mjesec uskoro iza nas i bikovi čini se ponovno vladaju kripto arenom. Vikend oporavak Bitcoina uslijedio je nakon oštre korekcije prošlog tjedna između ponedjeljka i subote, koja je očistila trgovce s polugom i postavila čišću bazu za budući rast. I dinamika spot tržišta također postaje povoljna. Kupci dominiraju centraliziranim burzama s neto 30-dnevnim tokovima u negativnom teritoriju od oko 170.000 BTC-ova. To znači da više coina napušta burze nego što ulazi. Ovaj se obrazac često smatra znakom akumulacije i smanjenog pritiska na strani prodaje. Ako cijena BTC-a ostane na razinama koje su aktualne u trenu snimanja ovog videa, vodeći će kripto ući u 4. kvartal iznad $113.000 tisuća i s mjesečnim pulsom iznad 4%. Kvartalni pak rast iznosi 5,5%, a prosječni rast u 4. tromjesečju čak 85%. I naravno da se onda ponovno budi optimizam. Sukladno tome, indeks straha i pohlepe skočio je iz prošlotjedne zone straha u neutralu. Vidljivo je to i na rezultatima američkih spot Bitcoin ETF-ova koji su jučer zabilježili priljeve veće od $500 milijarde. Održavanje pozitivnih tokova ETF-ova bit će jedan od ključeva dobre izvedbe BTC-a, pogotovo imajući na umu da su prošli tjedan zabilježili odljeve od $900 milijuna, čime je prekinut 4-tjedni niz priljeva na kraju 3. tromjesečja ove godine. No ne bi trebalo sumnjati da dugoročna putanja institucionalnog usvajanja ostaje nepromijenjena i da samim time ETF-ovi u 4. kvartalu neće razočarati. Tome u prilog ide i vijest da donedavno nepokolebljivo kriptoskeptični Vanguard, dakle drugi najveći svjetski upravitelj imovinom, razmatra mogućnost da svojim američkim klijentima omogući izloženost kripto ETF-ovima. Vanguard danas kontrolira oko $10 bilijuna imovine i opslužuje više od 50 milijuna investitora diljem svijeta, tako da bi čak i oprezno uvođenje tih proizvoda, odnosno minimalne alokacije, imale pozitivne posljedice za likvidnost ETF-ova. To također označava simboličnu pobjedu za industriju, jer bi još jedan financijski div koji je dosljedno branio svoj stav da kripto nije prikladan za dugoročne portfelje, priznao legitimnost digitalne imovine i stavio je uz bok primjerice dionicama ili obveznicama. Dakle, i oni najtvrđi oponenti polako, ali sigurno kapituliraju. Naravno, za izvedbu Bitcoina u kvartalu koje je pred nama bit će bitan i nastavak kupnje od strane korporacija, od strane Bitcoin trezorskih kompanija. A tu je primjetan značajan pad, pogotovo kod onog ključnog igrača. Doduše, Strategy Michaela Saylora jest i ovaj tjedan dokupio novu količinu Bitcoina, ali radi se o za Strategy doista simboličnih 196 komada. Ovaj iznos gotovo 80% manji u usporedbi s onako također razmjerno malih 850 BTC-ova akumuliranih tjedan dana ranije. Očito financiranje šteka paralelno sa značajnijim padom cijene dionice tvrtke.
No unatoč tome ne može se ne primijetiti kontinuitet. Ovo je naime bila 9. uzastopna tjedna kupnja Bitcoina od strane Strategija, iako je suditi po riječima osnivača kompanije, Michaela Saylora, strategija Strategija neće se mijenjati i akumulacija se nastavlja. Vidjet ćemo doduše kojim ritmom i kojim intenzitetom. A sponzor današnjeg videa je Wall Street Pepe, relativno novi igrač u svijetu kriptovaluta, u svijetu u kojem hype često pokreće cijene brže nego fundamenti. No prije svega treba reći kako ovo nije financijski savjet ili nagovor na kupnju, već jednostavno reklama. No projekt koji u svojem imenu spaja dvije moćne ikone internetske kulture i financija, dakle legendarni meme Pepe the Frog i simbol svjetskih tržišta Wall Street, u vrlo je kratkom roku privukao pažnju investitora širom svijeta, što je uostalom vidljivo iz činjenice da je projekt u i više nego uspješnoj preprodaji tokena prikupio nevjerojatnih $70 milijuna. Wall Street Pepe ili Vepe, kako mu je tiker, za razliku od mnogih mint tokena, izlistan je i na CoinMarketCapu i na CoinGecku, što također daje na legitimnosti, a to prepoznaje i zajednica koja je projekt okrenut. Naime, Vepe Army, odnosno vlasnici tokena, imaju pristup ekskluzivnim grupama gdje se dijele strategije i alfa signali, dakle uvidi koji su obično rezervirani za kriptokitove i tržišne insajdere. Što se društvenih mreža tiče, na Telegramu Vepe ima preko 23.000 pretplatnika, a na X-u ta zajednica broji respektabilnih više od 60.000 followera. A sada je Wall Street Pepe u procesu migriranja s Ethereuma na Solanu, čime je projekt implementirao dual chain strategiju. Kupovina VPA na Solani rezultira spaljivanjem iste vrijednosti tokena na Ethereum mreži kako bi se održala ravnoteža i osigurala deflacijska komponenta, odnosno ograničenje ukupne ponude na 200 milijardi tokena. Sve o svemu, iako je u kriptu, a pogotovo u meme svijetu, nemoguće prognozirati uspjeh projekta, Wall Street Pepe je do sada pokazao da zna privući i pažnju i kapital, ali i da meme kultura i dalje ima ogromnu snagu u industriji digitalne imovine. Pa ako vam se projekt čini zanimljivim, tokene možete kupiti na službenoj web stranici putem sigurnog linka koji se nalazi u opisu ovog videa. A dodatni pritisak na kripto tržište mogao bi doći i ako američka vlada prestane s radom u utorak u ponoć radi izostanka dogovora o proračunskim sredstvima i nastavku financiranja između republikanaca i demokrata u Kongresu, što izaziva zabrinutost i na tradicionalnim i na tržištima digitalne imovine. Analitičari stoga upozoravaju na kratkoročni pad američkih dionica i kriptovaluta, jer bi sentiment izbjegavanja rizika dobio na zamahu usred makroekonomske neizvjesnosti, pa bi i digitalna imovina potencijalno mogla doživjeti povećanu volatilnost. Povijesni podaci pokazuju da su prestanci rada vlade, koji uzgred budi rečeno nisu nikakva novost, uzrokovali kratkoročne probleme prije no što se kripto vratio rastu. Problem je i što bi gašenje izazvalo prekid pristupa podacima, zaustavljajući tako objavljivanje ključnih ekonomskih izvješća, poput podataka o zaposlenosti u SAD-u, koji u makrokontekstu dominiraju ovim tjednom. To bi dodatno moglo kočiti federalne rezerve u smislu odluke o daljnjem sniženju kamatnih stopa, odluke koja je na rasporedu krajem sljedećeg mjeseca. Također, regulatorne agencije poput SEC-a i CFTC-a radile bi sa smanjenim brojem osoblja, odgađajući tako moguće odobrenja za kripto ETF-ove. A upravo bi ta odobrenja mogla biti jedan od najsnažnijih katalizatora rasta kompletnog kripto tržišta u 10. mjesecu. Naime, tada se očekuje poplava ETF-ova, dobrim dijelom alt ETF-ova, s obzirom da bi SEC trebao donijeti konačne odluke o odobrenju ili odbijanju prijava. No nakon što je taj regulator ranije ovog mjeseca odobrio takozvane generičke standarde uvrštavanja za kripto ETF-ove, vlada uvjerenje da će svi ili gotovo svi dobiti zeleno svjetlo. Solana, XRP, HBAR, Cardano, Doge. Samo su neke od kriptovaluta koje bi trebale dobiti svoje ETF-ove. A hoće li doista konačno altovi imati izloženost na burzama putem ovih proizvoda, vjerojatno će biti puno jasnije već 2.10., dakle ovaj četvrtak, kada ističe rok za odobrenje Canary Capitalovog Litecoin ETF-a. Jer opći je konsenzus da će kada prođe jedan i ostali dobiti zeleno svjetlo SEC-a.
Moguće je čak i da odobrenja dođu istovremeno. Ali ono što je najbitnije, prema Bloombergovom analitičaru Eriku Bakunasu, sumnje ne bi trebalo biti. Šanse za odobrenje su sada 100%. Ako eventualni prestanak rada američke vlade i odgodi lansiranje, bit će to na neko kraće vrijeme, a potom će početak trgovanja tim ETF-ovima sasvim sigurno donijeti novu likvidnost i dodatno stimulirati rast kriptotržišta. Ono što je doista primjetno jest da je trenutna američka administracija digitalnu imovinu stavila u fokus interesa. Potvrdio je to i prvi čovjek SEC-a Paul Atkins, rekavši da je taj regulator stavio kripto na vrh svog trenutnog dnevnog reda, odnosno da su kriptovalute trenutno najveći prioritet SEC-a. Atkins je to izjavio na okruglom stolu SEC-a i CFTC-a, dakle dva ključna regulatora koji su se ranije često sukobljavali oko ingerencija nad kriptom. No čini se da sada vlada harmonija i prema Atkinsu razdoblje regulatornog sukoba završava, a SEC i CFTC sada poduzimaju korake kako bi osigurali veću jasnoću, smanjili dupliciranje nadležnosti i ojačali globalno vodstvo SAD-a u financijama. Prema predsjedniku SEC-a, nadzor kriptovaluta ključan je za to hoće li SAD predvoditi digitalno doba ili će dopustiti drugim jurisdikcijama da određuju tempo. A i altovi su usred prošlotjedne rasprodaje zabilježili znatne minuse da bi se oporavili u nedjelju i ponedjeljak. Danas tržištem ponovno dominira crvenilo, što je u skladu s ovim strahovima oko prestanka rada američke vlade, ali i prognozama dijela analitičara da bi se prije napada na nove all-time high-ove mogao dogoditi još jedan pad altcoina. No potom je proboj pa gotovo neminovan, pa bi tako ta eventualna snažnija korekcija bila prilika za kupnju. Jer osim što ETF-ovi dolaze, nalazimo se ili bi se barem trebali nalaziti u kasnoj fazi ciklusa, što je općenito povezano s preuzimanjem većih rizika, odnosno s rotacijom investitora u altove ili ti alt sezonom. A što se današnje izvedbe vodećih altcoina tiče, Ether je u minusu 1,6% s cijenom od $4110. No unatoč današnjem padu, Ether je naglo odskočio s razine od oko $3800 na koju je skliznuo prošli petak. A ako zatvori dnevnu svijeću sa ovom trenutnom cijenom, vodeći će alt u trećem kvartalu zabilježiti rast od gotovo 67% s odličnim perspektivama za daljnje pulseve u mjesecima koji dolaze. Jer kitovi i korporacije nastavljaju širiti svoje udjele Ethera, predvođeni Bitmainom, koji nakon posljednje kupnje preko 230.000 komada sada drži više od 2,65 milijuna coina. A nakon petodnevnog niza odljeva vratili su se jučer i priljevi Ethereum ETF-ova s gotovo $550 milijuna plusa. Dovela je sva ova opća akumulacija do toga da je ponuda Ethera na centraliziranim burzama pala na najnižu točku od 2016. godine, što je naravno odlično za cijenu. XRP je na $2,82 i spreman je za svoje najbolje kvartalno zatvaranje ikad, uz plus od 30% u protekla 3 mjeseca, a XRP armija očekuje nove all-time high-ove odmah po odobrenju njegovih spot ETF-ova. BNB nije uspio zadržati razinu iznad 1K i trguje se po $996 s dnevnim padom od 1,8% u trenu snimanja ovog videa. No ludilo oko BNB-ovog chaina konstantno raste, tako da ni novi rekord BNB-a ne bi trebao biti pod znakom upitnika. Primjerice, BNB chain je u posljednja 24 sata zabilježio svoj najveći dnevni priljev stablecoina. To signalizira nagli porast likvidnosti u cijeloj mreži. Osim toga, s obzirom na fantastičnu adopciju, porastu aktivnosti na BNB lancu pridonijela je i nova hit decentralizirana burza, naravno Aster. Koliko je snažan zamah Aster doživio u svega nekoliko dana, ilustrira i podatak da je u proteklih 7 generirao $113 milijuna prihoda od naknada, pozicionirajući se ispod prvoplasiranog Tethera, a nadmašivši zajedničke prihode Circla i Uniswapa. Ne treba sumnjati da će popularnost Astera samo rasti, jer uz to što taj DEX gura osnivač Binance-a, CZ, sada je njen token i na radaru primjerice najvećeg youtubera MrBeasta, koji je kupio Aster token u vrijednosti od oko $1,3 milijuna. Zbog popularnosti MrBeasta, ovaj potez bi mogao izazvati strah od propuštanja među investitorima, ali i njegovim fanovima, što bi posljedično moglo povećati cijenu Astera.
Biće zanimljivo vidjeti hoće li Aster tržišnom kapitalizacijom nadmašiti Hyperliquid i što će uopće donijeti ta konkurencija. No da se vratimo najvećima. Solarni Sol je na $206 s dnevnim padom od 2,5%, a Doge je, nakon što je u petak pao na 50-dnevni cjenovni minimum blizu 21 cent, sada u porastu, doduše svega za 1 cent u trenu snimanja videa. A top 10 ljestvicu zatvara Tronov TRX s minusom od 0,7% i cijenom od 33 centa. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!